Poštovani gledatelji, dobar vam dan u posljednjim ovotjednim vijestima televizije Jadran. Danas smo za vas pripremili sljedeće. Splitska udruga Domine poziva na tihu šetnju kojom žele ukazati na problem nasilja. Održan radni sastanak na temu izgradnje osnovne škole Pujanke te organiziran obilazak gradilišta. Gradonačelnik Kaštela Ivan Udovičić raspisao natječaj za dodjelu 120 stipendija u ovoj školskoj i akademskoj godini. Otvara se novo dječje igralište na Kragičevoj poljani u Varošu. Splitska udruga Domine uputila je putem Facebooka poziv na tihu šetnju koja počinje danas u 18 sati u centru grada Splita. Njome žele ukazati na problem nasilja, a povod prosvjedu je ubojstvo 49-godišnje Marice Č, koju je u srijedu rano ujutro pred odlazak na posao usmrtio suprug. 49-godišnju Maricu Č u Splitu je prije nekoliko dana ubio njezin suprug, policiji od prije poznat kao zlostavljač. Ubojica je naime u lipnju ove godine prijavljen od strane policije za obiteljsko zlostavljanje, te mu je prekršajni sud u Splitu u kolovozu izrekao kaznu od 1000 kuna, a presuda je postala pravomoćna. Marica je samo jedna od skoro 40 žena godišnje koju u Hrvatskoj usmrti njihov partner. Dakle, to je ono što se mi upravo pitamo, dokada trebaju žene svojim životima plaćati da bi se problem nasilja nad ženama i obiteljskog nasilja shvatio ozbiljno. Dakle, ja bih makla obiteljsko nasilje i naglasila bi još jedan put nasilja nad ženama s obzirom na učestalost i s obzirom na crne statistike kojima se eto i Split pridružio. Hrvatski prosjek, svjetski prosjek je s obzirom na broj stanovnika, mi smo tu negdje od 20 do blizu 40 žena godišnje biva ubijeno od strane bračnog ili izvanbračnog partnera, pa to zovemo kao nekakvim partnerskim nasiljem. Dosadašnje hrvatske vlade propustile su ratificirati takozvanu Istanbulsku konvenciju koju je Hrvatska potpisala prije 4 godine, a koja ima za cilj uspostaviti sustav prevencije i borbe protiv nasilja nad ženama pod nadzorom države. S obzirom da konvencija nije ratificirana, upozoravaju iz udruge Domine, ni postojeći zakon okvir u Hrvatskoj nije ujednačen. Problem je stoga provoditi i kvalitetnu evidenciju o broju prijavljenih slučajeva nasilja, jer podaci dobiveni od Državnog odvjetništva, policije i Centra za socijalnu skrb ne odgovaraju stvarnoj slici stanja. Nažalost, Hrvatska u slučajevima nasilja prati trendove u svijetu. Dakle, negdje vam je kao nekakav standard. Svaka treća žena u svijetu je doživjela neki od oblika nasilja. Bilo da je to fizičko nasilje, psihičko nasilje, ekonomsko nasilje, seksualno nasilje, različiti oblici nevidljivog nasilja, uhođenje, zadirkivanje, uznemiravanje. Dakle, svaka treća žena ima iskustvo. Oblici nasilja variraju, ono fizičko i seksualno zapravo je najlakše prepoznati, no sami se nasilnici zato teže prepoznaju, a često u javnosti slove kao ugledni i cijenjeni pripadnici zajednice. Najčešće su nasilnici percipirani kao vrlo uzorni građani, kao brižni supruzi i ulazi se u takve veze sa jako puno očekivanja, onda se dogodi nekakav incident i žrtve često smatraju da je to izolirani incident koji se neće ponoviti i misle da će one utjecati na nekakve, da je to nastupilo zbog određenih problema njihovih partnera, da će one pomoći da se ti problemi razriješe i tako dalje. Međutim, stvarnost pokazuje da nasilnik uvijek ponovi nasilje. Ni žene nekad ne prepoznaju nasilje, jer i same često dolaze iz nasilničkih obitelji gdje je nasilje, uvjetno rečeno, bio normalan obrazac ponašanja. Psihološki oblici nasilja su nekako kamuflirani već na jedan drugačiji način i kako smo mi još duboko jedno tradicionalno patrijarhalno društvo koje imamo nekakve loše načine ophođenja jedni prema drugim, ne samo muškaraca prema ženama, nego općenito imamo jednu kulturu ponašanja koja je drugačija, koja ne uvažava drugoga i tako dalje. Tako da mislim da u jako puno slučajeva zapravo žrtve ne prepoznaju ovaj oblik. Pod tim spada i ismijavanje i čak recimo nedovoljna emotivna dostupnost.
Najčešći razlog zbog kojeg žene ne prijavljuju nasilje je strah od ponavljanja tog dijela u još goroj i jačoj verziji. Porazna je činjenica da na području grada Splita ne postoji autonomno sklonište za žene, kao ni savjetovalište, besplatni telefon ni sigurna kuća. Kako bi skrenule pozornost javnosti na problem nasilja u društvu i kako bi izrazile suosjećanje prema žrtvama obiteljskog nasilja, Udruga Domine danas će tihom šetnjom od prekršajnog suda preko MUP-a, Državnog odvjetništva, Centra za socijalnu skrb, pa sve do mjesta ubojstva na parkiralištu u ulici Hrvatske Mornarice 32, tiho i dostojanstveno prosvjedovati. Sa sobom će jedino ponijeti cvijeće, svijeće i poruke kojima će, iako u tišini, institucijama poslati glasnu poruku. To je jedna tiha šetnja koja istovremeno ima za cilj osim izraziti tu neku suosjećanje sa sugrađankom koja je ubijena, poslati poruku institucijama koje u lancu ne rade svoj posao. To je prekršajni sud, to je centar za socijalnu skrb, to je državno odvjetništvo, to je policijska uprava. Svi oni na neki način jesu dio sistema, a i žrtve sistema, jer sam zakonodavni okvir, kao što smo rekli, nije dobar i rezultati su katastrofalni takvi kakvi jesu. Možemo se samo nadati da ovo neće biti još jedna bezbroj puta ispričana tužna priča, jer poručuju iz Udruge Domine, žene svake godine plaćaju cijenu inertnosti sistema. Koliko njih treba biti ubijeno da bi se problem nasilja nad ženama i nasilja u obitelji konačno shvatio ozbiljno? U srijedu je u zgradi Splitske gradske uprave održan radni sastanak na temu izgradnje osnovne škole Pujanke između predstavnika gradskog kotara Pujanke Petra Gudića i zamjenice splitskog gradonačelnika Aide Batarelo. Osim sastanka, sutra dan organiziran je i posjet gradilištu škole. Nakon održanog radnog sastanka u zgradi Splitske gradske uprave, Aida Batarelo, zamjenica gradonačelnika grada Splita, pročelnik za komunalnu službu i pročelnik za izgradnju i geodeziju, posjetili su gradilište osnovne škole Pujanke, gdje se s njima susreo predsjednik gradskog kotara Pujanke, Petar Gudić. Nakon uvida u trenutno stanje utvrđeni su termini i rokovi za koje se Gudić nada da će se ovaj put ispoštovati. Na sastanku smo utvrdili neke termine i rokove koji se ja napokon nadam da će se ispoštovati najkasnije kada bi trebala krenuti izgradnja glavne školske zgrade i preostali aneks, to je 2017. u treći mjesec. Mi se zaista nadamo da će tako biti, međutim postoje veliki problemi su se pojavili u samom financiranju zbog toga što su 2014. godine grad i država potpisali sporazum gdje se to odnosi na financiranje, da bi grad trebao financirati 50% izgradnju, a država 50%. Naime, problem je što sadašnja tehnička vlada nije donijela odluku o višegodišnjem zaduživanju, pa tako sporazum o sufinanciranju dogradnje i rekonstrukcije osnovne škole Pujanke, koji su još 2014. godine potpisali grad Split i Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, ne može stupiti na snagu. Mi moramo čekati da se formira službena vlada, da oni ovjere taj sporazum i potpis i tek onda će taj ugovor i sporazum postati pravovaljani. Sad je pitanje da li će to nova vlada uopće učiniti, ali je meni drago, imamo čvrsto obećanje iz grada i od gradonačelnice Batarelo, ako to ne učini vlada, da će grad Split stati iza cijeloga projekta i ukupni projekt financirati, a ukupni projekt i vrijednost iznose 12 milijuna. Kada krene izgradnja preostalog dijela glavne školske zgrade, neće se moći koristiti niti kozi put kojim djeca sada idu u školu zato što će se gradilište širiti, a time će ograda biti pomaknuta. Ja sam izrazio zabrinutost radi sigurnosti djece, jer svo ovo vrijeme djeca su nesigurna, idu tim kozi putem. Rekao sam da moraju iznaći neko rješenje, jer ovo je više neodrživo stanje. Oni su se s tim složili i pročelnik iz komunalne službe mi je rekao da bi išli u smjeru skale koje su postale prije rušenja ove škole, da bi vratili u funkciju i da bi na južnome dijelu sam rub zida koji je tu osigurali jednu metar dva prolaza gdje bi se formirala jedna pješačka zona za djecu i roditelje. Ipak nije sve negativno, djeca i mještani gradskog kotara Pujanke prošli su tjedan dobili jednosmjernu cestu ispred ulaza u školu. Prošli tjedan hitrom reakcijom smo dobili jednosmjernu cestu, tako da mogu reći da sam zadovoljan, nešto se ipak pokrenulo. Kao što znate, cesta je ta bila dvosmjerna, isto je bila ugrožena sigurnost djece, ali i građana, ne samo djece, svih ljudi koji tu prolaze. Zahvala sam na toj jednosmjernoj cesti, a jučer mi je obećano da ćemo u skoro vrijeme uz tu jednosmjernu cestu i dobiti nogostup. Petar Gudić upozorava na najveći problem koji se nameće vezan za izgradnju osnovne škole Pujanke.
ako gradnja ne krene 2017. u treći mjesec, nama će doći u pitanje školska godina 2018-2019. A već smo radi tih rokova izgubili 2017. u 2018. u školsku godinu, a bilo je predviđeno da gradnja cjelokupne škole i aneks 1 i 2. glavna školska zgrada budu tada gotovi. Budući da problemi s izgradnjom osnovne škole Pujanke traju već gotovo desetljeće, roditelji mještani gradskog kotara Pujanke nemaju više strpljenja, pa najavljuju mnogo oštrije reakcije ukoliko se rokovi ovaj put ne budu poštovali. Morate shvatiti da ovo traje predugo i mi smo pomalo i skeptični i morate nas razumjeti. Ovo se vuče već jedno desetljeće, cijela ova trakavica oko ove škole. Tu je otišlo generacija i generacija iz ove škole. Sada čak djeca od tih roditelja možemo reći da idu već u ovu školu, a još nismo riješili to pitanje. Tako da roditelji kao ja budno pratimo situaciju i vjerujte da ćemo sada biti spremni reagirati u svakom trenutku ako što krene po zlu, jer više stvarno ne možemo čekati ništa. Nakon održanih razgovora koje je predsjednik gradskog kotara Pujanke čekao mjesecima, i dalje se sa sigurnošću ne može reći u kojoj će godini, a kamoli mjesecu, biti dovršena izgradnja osnovne škole Pujanke, projekta vrijednog oko 12 milijuna kuna. Obzirom da se već 3 godine čeka da sporazum o sufinanciranju dogradnje i rekonstrukcije osnovne škole Pujanke stupi na snagu, da se s radovima krenulo prije više od 5 godina, a još nisu dovršeni, i da problemi oko izgradnje traju već punih 9 godina, ne možemo se ne zapitati što je tu zapravo pravi problem. Kaštelanski učenici i studenti i ove godine od grada dobivaju stipendije. Gradonačelnik Ivan Udovičić raspisao je natječaj za dodjelu 120 stipendija u ovoj akademskoj godini, a učenici koji ostvaruju pravo mogu se prijaviti do kraja listopada. Grad Kaštela će dodijeliti 60 stipendija za uspjeh u školi i fakultetu, 20 učeničkih i 40 studentskih, 60 stipendija prema socijalnom statusu, 20 učeničkih i 40 studentskih. Stipendija se dodjeljuje za 10 mjeseci, računajući od 1. rujna ove godine. Iznos stipendije za učenike 400 kuna, a za studente 800 kuna mjesečno. Nastojimo koliko god možemo omogućiti ili osigurati našim roditeljima nekakvu pomoć, to jest da im smanjimo troškove studiranja. Jasno da sve probleme niti možemo riješiti, niti veliki je broj ipak i studenata i srednjoškolaca u Kaštelima. Prema mogućnostima proračuna, evo, činimo onoliko koliko možemo. Ja bih bio najsretniji da svi studenti koji imaju prosjek iznad 4 ili 4,5 i svi učenici koji imaju iznad 4,5 da mogu dobiti stipendije, svakom je to dobro došlo. Udovičić je obećao kako će idućih godina povećati broj stipendija, baš kao što su to učinili i prošle godine. Zato smatra kako jedinice lokalne samouprave imaju pravo na veće prihode iz poreza i prireza i nada se kako će nova vlada omogućiti veću decentralizaciju sredstava. Tako da onda ćemo mi moći raspolagati sa većom količinom sredstava, tako da onda nemamo, evo, problema kao što imamo sa punjenjem proračuna. A pogotovo zadnjih godina je bila situacija da smo 5 milijuna kuna prošle godine odlukom bivše vlade naših sredstava su završavala u centralnom proračunu, što mislim da nije dobro, a cijelo vrijeme govorimo o nekakvom ustroju koji će jedinicama lokalnih uprava dati neke nove ovlasti. Znači, ključno je da imamo sredstva, da ih možemo kvalitetno rasporediti, pa evo i ovo kad su u pitanju, još jednom ponavljam, učeničke stipendije. Privremena lista kandidata za dodjelu stipendija grada Kaštela bit će objavljena na oglasnoj ploči grada Kaštela i na službenoj internet stranici grada u roku od 30 dana od isteka roka za podnošenje prijava. Svaki kandidat može podnijeti pisani prigovor na listu u roku 8 dana od dana objavljivanja liste. Pa ima uvijek nezadovoljni svi oni koji nisu upali u program stipendiranja, koji nisu prošli u natječaju, znači iznad crte, jasno da se osjećaju na neki način zakinuti ili nezadovoljni, to je njihovo pravo. Mi uistinu radimo javno i transparentno je sve, i naša komisija koja je zadužena za to i prvenstveno odjel za društvene djelatnosti imaju jedinu obvezu odraditi posao na najbolji mogući način i da svi budu zadovoljni. Znači, nakon raspisanog natječaja, nakon što donesem odluku o onima koji su dobili stipendiju, svi oni koji nisu prošli imaju pravo prigovora, imaju pravo uvida u dokumentaciju.
Prijave za dodjelu stipendija s potrebnim prilozima kandidati mogu dostaviti od dana objave natječaja do zaključno 31. listopada ove godine. Nakon dugog iščekivanja, novo dječje igralište na Kragičevoj Poljani dobit će mališani splitskog varoša. Riječ je o projektu iz 2009. godine vrijednom oko pola milijuna kuna. Ideja o izgradnji novog dječjeg igrališta na Kragičevoj Poljani u splitskom gradskom Kotaru Varoš krenula je 2009. godine, a krajem listopada ove godine izgradnja bi trebala biti i završena. Tako će varoški mališani dobiti uređen prostor s pet sprava, kulu s toboganima, klackalicu ljuljačku, vrtuljak feder i druge sprave za igranje. Kako izgradnja dječjeg igrališta idealno rješenje za sve, obzirom da se u blizini nalaze vrtići škola, smatra dopredsjednica i vijećnica gradskog Kotara Varoš Vuka Erak. To je prvi put da Kotar Varoš dobiva nešto od grada, da će biti uloženo od grada u sam Kotar. Što je meni to isto jako žao. Zašto? Zato što je Kotar Varoš jedan od najstarijih kvartova u Splitu. I on zaslužuje stvarno da se o njemu vodi računa i da se u njega malo više ulaže. Tim više što je Kotar Varoš sada postao, hajdemo kazati, kao neka meka za turiste. Stvarno, nemate, imate svaku drugu ukućuvanje, iznajmljeno apartman, sobe, studio, hotel, tako da veliki broj turista prođe kroz sami Varoš i drago mi je da se počelo malo više voditi računa. Osim tog dječjeg igrališta, dopredsjednica gradskog Kotara Varoš i ostali vijećnici tog Kotara nadaju se da će područje Kragičeve Poljane na Varošu uskoro biti bogatije za još jedno malo nogometno igralište koje je već nekoliko puta bilo sređeno, ali je sada opet devastirano. Biće to investicija vrijedna oko 80.000 kuna. Ali sada bi tu napravili kavez okolo, tako da kad se igra mali balun, da to ne tuče okolo ni dicu, ni prolaznika, ni nikoga i promijenila bi se ova trava. S njime bi ova Kragičeva Poljana ipak dobila dva velika vrijedna sadržaja. Koliko inače novo dječje igralište znači za mještane gradskog Kotara Varoša, kazala je u svoje ime mještanka tog Kotara i majka dvoje djece Vedrana Tripalo. Pa znači mi puno jer praktički nigdje u centru grada više nema dječjeg igrališta nikakvog, znači morala sam djecu voditi na Žnjan ili bilo gdje drugdje, ovo mi je praktički kraj kuće. I mislim da bi trebali ne samo naš gradski Kotar, nego svaki imati po jedno dječje igralište, jer jako je puno djece i nažalost moramo izmišljati i mjesto i prostor i kako djecu igrati se s njima i zabaviti. Osim ova dva igrališta, puno toga se napravilo na području Kragičeve Poljane za gradski Kotar Varoš, što je posebno istaknula dopredsjednica Kotara Erak, kazavši kako svih sedam vijećnika ovog Kotara izvrsno surađuju za dobrobit mještana i napredak gradskog Kotara Varoša. Mi kao kotarski vijećnici i ovu godinu dana smo prilično dosta uložili u samu ovu poljanu. Naprimjer, napravili smo rasvjetu, tri velika rasvjetna stupa, tako da vam je na večer sada ovdje se vidljivo isto kao i preko dana, što je jako dobro jer tu u blizini je škola i djeca na večer idu 8 sati kući i ovdje se kupe i omladina tako da je to jako dobro što je rasvjetljeno. Erak je tako istaknula kako su pored toga na Kragičevoj Poljani postavili oko 5 klupa za sjedenje, nekoliko kanta za smeće, prolaz za invalide i na vrhu Plinarske ulice ogradili su prostor za pse. Dodala je kako misli da su puno toga dobrog i kvalitetnog napravili za napredak Varoša. Najavila je kako na tome neće stati i za iduću godinu ima i puno planova, od kojih je jedan preuređenje nizbrdice Tomića sina na Matejuški s druge strane Varoša. A za te obećavajuće projekte na raspolaganju svog proračuna godišnje imaju 150.000 kuna. Kaštela bi ove godine u adventsko vrijeme trebala izgledati kao pravi božićni grad. Gradska uprava zato je raspisala javni poziv za sve zainteresirane ugostitelje koji žele postaviti božićne kućice. Po uzoru na Split i pojedine susjedne gradove i Kaštela bi ove godine trebala imati mnoštvo sadržaja u božićno vrijeme, što uključuje i takozvane kućice. Program Božićni grad trajat će u razdoblju od 10. prosinca do Sveta Tri Kralja iduće godine. Ove godine smo odlučili da bi bilo najzgodnije tako nešto pokrenuti ili instalirati na brcu u Kaštel Starom, jer je ono prostor ipak na neki način
koliko toliko živ, pristupačan, zatvoren što se tiče utjecaja i vremenskih nepogoda u zimskom periodu, pogotovo kad su u pitanju kiša, juga i sve ostalo. Mislimo da je tamo na neki način najkvalitetniji prostor. I evo smo raspisali natječaj da čisto vidimo koliko je zainteresiranih za tako nešto. Znači dole možda nekih desetak kućica, možda čak i nešto više od desetak ili malo više kvadrata, stat dole na taj prostor Brca u Kašle Starom. Bude li zainteresiranih ugostitelja više nego što i prostor na Brcu u Kaštel Starom može primiti, grad će ponuditi još lokacija koje bi mogle biti idealne za Božićni grad. Tek nakon zaprimljenih prijava grad će odlučiti koje su lokacije u kaštelima primjerene za božićne sadržaje. Pa je to bi bilo na taj način. Jeli. Dole znamo, na tom prostoru je i tržnica tijekom, kroz jutro, znači to je negdje do 11 sati podne. Po podne, već od 4-5 sati, može se sve ovo ostalo realizirati. Znači postoji mogućnost za postavljanje kućica, šta ko želi u kućicama prodavati. Može to biti evo, nekakva spiza, pića, kuhana, vina, znači sve ono što je eventualno zanimljivo ponuditi, zašto su građani zainteresirani. Grad će nastojati osigurati glazbene sadržaje u to vrijeme, što će doprinijeti još bogatijem sadržaju Božićnog rada. Ovo je prva godina da Kaštela organiziraju spomenutu manifestaciju, a već je i prošle godine bilo zainteresiranih ugostitelja koji su spremni ponuditi takve sadržaje. Lani je bilo zainteresiranih i onda se dogodilo da su pojedinačno određeni ugostiteljski objekti stavljali svaki spred svojih objekata, te kućice koje su onako bile ukusno uređene, ali nije to bilo nikako ni osmišljeno niti na jednom mjestu, pa je onda stvaralo dodatni problem i nama i ugostiteljima i građanima, jer ako se pojavi nekakva kućica, ne znam, uz cestu Kaštelansku, onda bi jasno da je problem i parkiranja, problem same komunikacije, stvarali bi se gužve kad na mjestima i u vremenu kad to ne bi odgovaralo nikome. Zahtjevi se podnose od 1. listopada do 15. studenog ove godine na protokol grada Kaštela. Od 21. do 24. rujna u Međunarodnom sveučilišnom centru na otoku Visu, organizaciji Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar i Veleučilišta VERN, te uz visoko pokroviteljstvo predsjednice Republike Hrvatske i pokroviteljstvo grada Visa, održana je međunarodna multidisciplinarna znanstvena konferencija na temu mediteranskih otoka i izazova s kojima se oni susreću. Već tradicionalna multidisciplinarna konferencija u organizaciji Instituta za društvene znanosti Ivo Pilar i Veleučilišta VERN uz visoko pokroviteljstvo predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović i ove godine održala se u gradu Visu. Znanstvenu konferenciju govorom dobrodošlice svečano je otvorio gradonačelnik grada Visa Ivo Radica, a o važnosti konferencije dovoljno govori podatak da je na njoj sudjelovalo više od 100 domaćih i inozemnih stručnjaka. Cilj konferencije bilo je tematiziranje života na mediteranskim otocima, kakav je sam Vis. Bilo je 16 različitih tema, od arhitekture, demografije, geografije, kulture i tradicije, medija i komunikacije, migracija, obnovljivih izvora energije, obrazovanje, održivi razvoj, poljoprivreda i ribarstvo, posao i gospodarstvo, povijest, sigurnost, turizam i umjetnost i književnost. Osim samih predavanja namijenjenih stručnoj javnosti, konferencija imala popratni dio programa koji je bio javan i koji je svatko mogao popratiti. U okviru konferencije također je bila prikazana i izložba Mali otoci pioniri održivog razvoja koju je organizirao Francuski konzervatorij za Primorje i održala se hrvatska predpremijera dokumentarnog filma Dalmacija iz zraka producenta Branka Borčića. Zaključci konferencije su da mali otoci imaju brojne razvojne mogućnosti koje često i oni sami ne prepoznaju. Problem broj jedan malih mediteranskih otoka i dalje ostaje odlazak mladog stanovništva. Naravno, veliki je problem kako na otocima, tako i općenito u kopnenim dijelovima države, demografija, odnosno mladež na otocima, djeca, treba raditi na pronatalitetnim politikama i tako. Ali sve u pozitivnom smislu.
a od danas pa sve do nedjelje u gradu Visu traje još jedna značajna i zanimljiva konferencija. Radi se o prvoj konferenciji vodstva u organizaciji Hrvatske udruge medicinskih sestara. Dakle, trenutno je na otoku oko 130 glavnih medicinskih sestara Republike Hrvatske i u sklopu ove konferencije održat će se i javnozdravstvena akcija u gradu Visu i u Komiži. Građani će moći doći i izmjeriti krvni tlak, šećer u krvi, tjelesnu težinu i slično. U Visu će se to održati, dakle, sutra u subotu od 10 do 12 sati na trgu Klapavica ispred hotela Tamaris, pa evo ovim putem pozivamo sve građane da dođu i da se preventivno pregledaju. Povišena težina, šećer u krvi, visoki tlak mogu biti indikatori lošije zdravstvene slike, kao i čimbenici rizika, posebice za kardiovaskularne bolesti, od kojih umire gotovo svaki drugi stanovnik naše zemlje, pa je priliku za besplatni preventivni pregled i uvid u vlastito zdravstveno stanje šteta propustiti. Ove godine na otoku Šolti realizirano je puno vrijednih i različitih projekata za koje je izdvojen značajan dio financijskih sredstava Splitsko-dalmatinske županije. Jedan od projekata koje treba zasigurno izdvojiti je novo uređena luka u Rogaču za koju je Lučka uprava Splitsko-dalmatinska uložila 7 milijuna kuna. Dok se za iduću godinu planira isto tako ključna investicija vrijedna 10 milijuna kuna, a uključuje rekonstrukciju i dogradnju katamaranskog pristaništa u Luci u Stomorskoj. Općina Šolta ove godine itekako se može pohvaliti sa uspješno realiziranim projektima važnim za razvoj samog otoka. Do same turističke sezone općina Šolta je zajedno sa Lučkom upravom Splitsko-dalmatinske županije završila luku Rogač. No to je samo jedan mali dio. Kako se radilo i na infrastrukturi otoka ispričao je načelnik općine Šolta Nikola Cecić-Karuzić. Asfaltirano je više od 9000 kvadratnih metara ulica, isto tako negdje oko 5000 kvadrata je betonirano, znači Košta je mala Donja Krušica, 9 ulica. Radili smo na rasvjeti i tu je napravljeno dosta, napravljeno je vodovoda do Donje Krušice, Maslinica, Šešula, isto tako Stomorski na Punte Pelegrina do zadnje uvale i niz još manjih ovih dionica. Od većih projekata koji će pridonijeti kvaliteti življenja otočana, zasigurno je izgradnja novog dječjeg vrtića u vrijednosti od 2,6 milijuna kuna. Radovi su u tijeku, a vrtić bi s opremanjem trebao biti gotov do nove godine. Isto tako počeli smo raditi na reciklažnom dvorištu, to je uređenje deponija našeg kućnog otpada na Boroviku. To je isto velika investicija, cirka 5 milijuna kuna. Evo, pripremamo nove natječaje za još uređenje ulica, rasvjetu kompletno po Nečujmu i raspisan je natječaj za knjižnicu i kompletno bratsku kuću. To su tri kuće u centru Grohota koji inače ljeti bude tamo izložbeni prostor. Na taj način zaokružili su prostorni plan za općinu Šolta, ali su ga za iduću godinu izmijenili. Tako se zajedno sa komunalnim poduzećem općine Šolta i županijskom lučkom upravom pripremaju za još jedan ozbiljniji projekt. Idemo u izmjenu plana i da omogućimo i sidrišta onim uvalama koje danas se sidre brodovi i ne plaćaju nikome ništa, ali nije to zbog plaćanja nego uvođenja reda i sakupljanje škovaca da ne bacaju ili ne znam, neki su savjesni, neki nisu, ali da onda omogućimo i taj dio. Osim toga, za iduću godinu imaju planove za ulaganje u samu infrastrukturu za koju na raspolaganju imaju 6 milijuna kuna. Od toga će onim uvalama na otoku Šolti, koje do sada nisu uopće imale struju i vodu, omogućiti da napokon imaju te osnovne uvjete. A najvažnije investicije koje se očekuju iduću godinu su luka u Stomorskoj, luka otvorena za javni promet i nautička investicija, čiji početak radova je na jesen iduće godine, te druga faza radova na vodovodu i kanalizaciji, koja je jedan od gorućih problema za otok Šoltu, za koji se iz općine nadaju kako će ga brzo i uspješno riješiti. Svečanom procesijom i mislim slavljem kojeg je predvodio generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsignor Miroslav Vidović, u Trilju je jučer obilježen blagdan Svetog Mihovila, nebeskog zaštitnika župe i mjesta, koji se slavi i kao Dan grada.
svečanom procesijom i misnim slavljem kojeg je predvodio generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsignor Miroslav Vidović, u Trilju je jučer obilježen blagdan Svetog Mihovila, nebeskog zaštitnika župe i mjesta, koji se slavi i kao dan grada. Kip Svetoga Mihovila u procesiji ulicama Trilja nosili su policajci, vatrogasci, predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, triljski gradski vijećnici, članovi kulturnih udruga, učenici te ostali vjernici. Svečana sveta misa održana je ispred crkve Svetog Mihovila. Uz generalnog vikara Splitsko-makarske nadbiskupije monsignora Miroslava Vidovića na misi su koncelebrirali triljski župnik i dekan cetinskog dekanata don Stipe Ljubas, gvardijan svetišta Gospe Sinjske fra Petar Klapeš te drugi svećenici cetinskog dekanata i drugih mjesta. Uz mnoštvo vjernika svečanom misnom slavlju nazočili su potpredsjednik Hrvatskog sabora Ante Sanader, gradonačelnik Trilja Ivan Šipić, predsjednik gradskog vijeća grada Trilja Ivan Burazin, načelnici i gradonačelnici susjednih općina i gradova te izaslanstvo policije koje je sveti Mihovil Arkanđel, nebeski zaštitnik. Večernju svijetu misu u 18 sati služio je don Petar Dukić, župnik župe Rože. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Splitska udruga Domine poziva na tihu šetnju kojom žele ukazati na problem nasilja. Održan radni sastanak na temu izgradnje osnovne škole Pujanke te organiziran obilazak gradilišta. Gradonačelnik Kaštela Ivan Udovičić raspisao natječaj za dodjelu 120 stipendija u ovoj školskoj i akademskoj godini. Otvara se novo dječje igralište na Kragičevoj poljani u Varošu. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima televizije Jadran. Ostanite uz naš program i do sutra. Lijep pozdrav!